Drmni ga malo jače. Ovo neko nas namjerno zeza. Lopovska posla. Polako, nije ti to vreća kartole. Ne može to batinom. Jer potrebno znanje i stručno umijeće. Pa što ga onda ti ne popraviš? Ja nisam majstor. Ja sam komercijalni direktor. Ja sam generalni direktor. Je li ima ovdje neki majstor? Ti Bantiću kao da si panuo s kruške. To su sve rukovodioci. Direktori, pomoćnici direktora, njihovi zamjenici, načelnici, savjetnici. Sve rukovodeći kadar. Pa da bome. Nema ovdje radnika. Nema radnika? Nema. Do moga.